Ovaj će dan biti fantastičan. Kao što vidite, Tesla je tu. Zašto je Tesla tu? Pa zato što ćemo da je sakrijemo. Igraćemo skrivača sa automobilima. To smo skontali da vam se sviđa, a zato lajkujte video za još ovakvih skrivača. Što ne, zašto te radi samo lijevo svjetlo? Kako misliš? Mislim, u mom slučaju desno, evo ovo. E, eto sad radi i ovo. Pa eto, buraze, svidio, pa ne znam ni ja što je bilo. Ima posebne dva dugmića, evo, pa za levo i za desno sam izlaz. Pa izlaz, znaš, jedno radi, jedno ne radi, brate. Dobro, eto. Uglavnom, lajkujte video, ljudi moj, ja vrijeme je da sakrivamo, tako da ja ću što ne prvi da sakrivam. Ne, ti ćeš ajde, prvi da sakriješ, mrš ja. U Teslu. Mrš u Teslu, imaš minutu da je sakriješ, nađi dobro mjesto, vjeruj ti, meni, ja ću ovdje da budem i čekam. Kad budeš sakrio, reci, a ja ću da krenem i onda imam 3 minute da nađem Teslu. Može, vidio ovo. Može. Ne bi odavde mogu izaći, a auto bi se komotno vidjelo. Uglavnom, ljudi moji, želim da vi dole pišete koji sljedeći auto da sakrivamo. Sad je Tesla, da li možda sljedeći da bude BMW, Mercedes, Audi? Ne znam, napišite. BMW, Mercedes, do sad smo sakrivali kod mene samo Golfa, znači Golfa dvojku i Golfa peticu policijskog, koliko se ja sjećam, ili je šestica ja. Bila. Ne znam, brate, ne znam, sakrio sam bio. Ja auto, eto me. Već sad si sakrio auto. Al tavan ti krenuo reći, hoćeš ti? Nisam ozbiljno. Hajde, sjedaj mi u auto i pičujemo, znači. Inače, imamo hintove, toplo, hladno, da nam bude logično lakše. Tu je što neka, što vidite. Teleprontovo se u auto, toplo je već. Joj, ti si njega negdje ubuš neki sakrio. Pazi, brate, 3 minute imaš da ga nađeš. 3 minute imam, evo da proverimo vrijeme, dobro, okej. A buraz moj, šta je ovo s ovim buševima, inače? Toplo je, kažeš, a? Dobro, ajde, kaj je mlako, mlako. Tamo ti je toplo u onom pravcu. Aha, dobro. Dobro, okej, znači ovdje je toplo. Toplo, toplo, brate. Buraz, pa jeste meni... Pa, čekaj. A? Pa ne razumijem. Šta je bila? Ti sakrio auto. Pa sakrio, ajde reko konto sam, razumiješ, ti ješ ga odmah provali. Nema govora, jedini auto na parkingu. I ja da ne provalim, pa ti si magarac. Al stvarno si magarac, pa ja ne mogu da vjerujem. Ne vezi, neka. I jedan moj za mene, idemo dalje, idi tamo vrace, tamo gdje sam ja bio žmirio, idi tamo odmah sad. Dobro je, dobro je, neko se ne, te novo uglavno. Inače, ljudi moji, odmah našao auto, znači čovjek ga sakrio na parking, a jedini auto na parkingu. I kao da ga ja ne nađem, bože ti budale. E, gdje ja sada sakrijem Teslu, ljudi ljudski, a šta mislite, ima li gdje? Ne znam, buraz, ej, polako ti. Ovo nije loše, ali ne znam da li bi kako mogu tu, a? Ne može, ne može, sigurno, a? Može! Jes ga sakrio, jel? Nisam još. Jaj, stani što ne, stani, stani, malo fali, malo fali. Znači ovako, dobro. Kočimpe, ajmo sad tričat sad. Da vidimo. Jaaaj. Neće moći. Neće moći. Nemam dovoljno zaleta za to. Tako da ćemo morat pronaći neko drugo mjesto. E sad. Možda ovo? Ovako, vrat. Realno. Realno, ljudi moji, ovdje će njega smjestiti. Pa on našao, ne našao, vidjet ćemo. Ništa, ovako ćemo. I ovdje. Tako. To je to, što ne? Eto mene do tebe. Eto mene do tebe, sam da te pronađem. Čekaj, izađim pa iz auta. Okej, evo ga, teleport into player vehicle. To je to. Tu sam, što ne? Dobar. A zašto ti sad zoveš PC, ne zoveš se više što ne? Ne znam, brate, nemam pojma. Slušaj, ovdje ti je hladno odmah. A mi krećemo, jel? Ja budalo jedna, ajde više kreni. Bura, zajmo lagano. Joj, majmune jedan. Ovamo. Hladno. Hladno. Hladno ti je tamo u tom pravcu sve. Dobro. Snijeg pao meni se čini. Ej, pa vidiš, ja. Ovamo. Ništa, ništa. I tu ti je hladno. I ovamo mi je hladno. I tamo ti je hladno. Pa nema, ne, vidi. Ne bš one od prve pogodio, nema šanse. Ani od druge, ani od treće. Dobro, dobro gledaj, dobro provjeri. Zato je u ovom toplo. Od prilike. Toplo je u tom pravcu, ali i dalje je hladno. A upa, znači ovdje je Rocky. Možda, možda, ne znam, ne znam. Samo gledaj, samo posmatraj, gledaj i gledaj. Evo ovdje ti je toplo. Ovdje je toplo, jel' maja, mrtav brat. Ajde, ajde, da vidimo, hoćeš naći. Da vidimo, hoćeš li uspjet naći.
Pa da vidimo. Joj, vidiš ti mjesta, čovječ. Imaš još otprilike minutu i pol. A kad prođe ljeva ti, boga? Sad ja evo gledam vrijeme, druže. Sad ja gledam vrijeme. Dobro, dobro. Jel se ja ljudi blizu toplog, on već više gotovo. Eto ti, eto vidiš ti to. Al tu sam bio, vjerujem. Pa vjerujem, vjerujem. Vozio, evo, vozio bukvalno gdje ti gaziš, gazio i ja. Ovdje ti je hladno. Hladno. Aha. Ja. Još 10 sekundi. Mane, neću u kanal. A je mi kastan. Šalim se. Nije, hladno ti je, brate, ovdje. Ja ti govorim, hladno čovjek gleda i dalje. Aha, izvini. Gleda kanal. Ah, te u kanal im jedno. Pa ne, pa majmune, ja vamo ti je, vamo ti je bilo ovo, fantaš. A tu je toplo. Ovdje je to, ovdje je toplo. Ja. Dobro. Dobro, da vidimo, hoće li ga naći one ili neće, a? Šta vi mislite? Ali dobra mjesta, brate, ima dobrih mjesta, ali vidi, ovo toplo hladno je toliko lagano pronaći auto, da je to nevjerovatno, znaš, ti sad znaš da je ovdje negdje auto toplo i toliko. Čekaj, ba. Šta ba čekaj? Lažeš da si skonto, brate, Billy. Aj, ne mogu da vjerujem, brate, stvarno ne mogu da vjerujem. Da li je ovdje, nije? Nije, izgleda da nije. Izgleda da je sreća hladno bilo, pa nisam mogao skočiti gore. A inače bih, evo, kao što vidite, što ne pronašao. Hladno ti je, evo ovdje ti je hladno. Mm-hmm. Ali evo tu, ovdje je toplo. Tu je neđe auto, ovdje je toplo. Otprilike je tu negdje toplo, ja, ovdje ti je toplo. Znači ti njeg nisi kako goru uzeru. Eno ga. bravo. Dobar. Nije loše, vidi, ej, sve dok ne pogledaš, razumiješ? Dok ne pogledaš, dobro je, čim dođeš blizu, lako ga je naći. Ali nema veze, vidi svaka čast, jedan je, što ne? Jedan je, hajde laganini, idemo znači da sad ti opet sakriješ, a ja odo, tamo. Dobro ga sakri ovog puta. Hoću, aj vidimo. Stvarno daj da ga sakrijemo nekako, da ga ne nađemo, stvarno, mislim stvarno, razumiješ? Ja mislim najstvarnije. E, eto, ja sam ovamo, što ne, pa. Ti kad budeš, ja. Ti kreni sakrivati. Ja, udari u bankinu. Bankina! Oj, ovdje ljudi moja. A? Šta mislite? Ne znam. Ja ću taman tražiti ovako malo mjesto. Neko. Dok ti sakrivaš. Evo, tražim, vrate, mjesto i ja. I ti tražiš, ne, sam polako. Sam polako, nigdje ne žuri. Imaš vremena koliko hoćeš. Ne mogu da nađem neko mjesto, stvarno ljudi moji, da je top i da sam 100% siguran da ga neće naći, baš je teško. Iskreno je teško, ali ajde, ja vezim. Ajde. Jes ja. Kren, bro. Bravo legendo. Ja mislim da si ti ovamo gdje sam ja bio, tu je toplo, vjerojatno u tom smjeru. Ledeno tamo, jel? Mmm. Dobro, joj, jesi našao auto. Ledna. Jel u ovom smjeru? Jes. Dobro. Da vidimo gdje si ga, jel dobro mjesto, šta ti misliš? Ne, ideš ka dobrom putu. Ne, mislim tvoje mjesto, jel dobro što zove? Aha, moje pa onako okej. Dobro. Okej, brat, iskreno. Nije sad ništa specijalno, ovdje ti je hladno. Hladno? Mhm. Ojoj, gdje je otišao čovjek, ljudi moj? Evo ovdje je. Pa da budem iskren, evo sad ti je već toplo. Sad mi je toplo. Šta da, tam ti je hladno. Ne sakrivamo bicikl. Dobro. Ajde, tam ti je hladno, borac. Dobro. Ajde, kažemo u ovom dijelu, vidiš. U kojem? I tu ti je hladno. Pa sad si mi rekao da je toplo. Pa jes toplo kad si bio tamo, brat. Kad si već prešao, ušao si u taj dio gdje je toplo. Aha. Uj, dobro mjesto, iskreno, buraz. Znam da sam razmišljao tu nekaj buše. Pa ja, vidi se svakako. Znači ovdje je toplo, a? Pa tu je mlako, brat, ulaziš ovamo, razumiješ, bespotrebno. Ulazim bespotrebno. Vidi sad, eto, od znaka stopa ti je tu toplo. Tu je već toplo. Pa tako reci, majmune, jedan. Juju, toplo. Eto. Sad ti dobro, polako, vrat, pa... Uj, bura, znam se ovo. Koje? Ovdje sam ga sakrio. Pa, oj, mjesta. Vidimo. Brat. Ovo je dobro.
Dobro, imam još vremena, polako im te. Veliki buševi, znaš. Aha. A možda ti sad blefiraš, možda je stvarno ne buš. Blefiram, ne blefiram. Mislim, ja moguće. Znači, pa ovdje je toplo, a? Toplo. Dobro. Dobro gledaj, brate. Eno ga, brate. Aha. Dobro mjesto, dobro mjesto, dobro, svaka dobro. Čast, a da je crn auto ne bi se vidio. Ne, nije ne bi se vidio, neka svaki put neđe unutra zaklin. Ja. Dobar, svaka čast, šone, ljudi moji, opet zaklin mjesto, ali ovog puta sam našu, iako je... Sad je mjesto ili auto? U policiji, auto, na tu sam mislio, ja, idi ti tamo, znači, idi tamo dok ja sakrijem negdje auto. Pa ćemo da vidimo gdje ću ga sakriti, razumiješ? Ja se nadam iskreno da ću pronaći neko dobro mjesto, ali ovdje stvarno ima dobrih mjesta, brate mili. Gle ti ovo čovječe. Evo ga. Gle ovo, dobar. Svaka čast, odlično, bravo Impe. Možda još ovamo da odem, ne bi bilo loše. Pa hajde. Bora, ti neđe pokušavaš skočiti, čuo sam neko udaranje, neđe u nešto. Lažiš! Nemoj zezat, isključi slušalce. Pa jebi ga! Čuje čovjek udaranje, GG. Aj, dobro. Jesi opet čuo? Nisam, vrat. Nisi. Dobro, nema veze. Ajde, evo još mi daj 10 sekundi. Ajde. Ovako i... To je to. Dobro, sad ćemo se teleportovat do Šoneta pa ćemo vidjeti. Nije loše mjesto, ali ajde. Okej, okay, to je to Šone. Aha, u kolima sam, ajmo. U auto sam, ja. Znam da sam se teleportovao s autom. To gledaj, pobjeda, dobro posmatraj, jeje. Aha. Dobro, ovamo hladno, jel ne? Gdje? Pa iza mene, evo vam. I ja. Znači, vamo je toplo. Jest. Dobro. Znači, ovdje. Ne, hladno ti ovdje. Hladno mi je ovdje. Aj, ovdje ti je toplo, da ja bih rekao. Ovdje mi je toplo. Sad ćemo vidjeti. Aj. Gledaj. Gledaj ti njega, odmah buše ovi provjera. Normalno, pa mora se podjerno. Kad sam ja sakrio auto ubuš, daj mi to objasni samo, molim te. Daj mi to rec, kad sam ga ja ubuš, nikad ga ubuš nisam stavio. Tako mi vjeruješ. Ali nema veze. Ništa, samo gledaj, samo traži. Je li ovo toplo, vrat? Pa jest. A ovamo je li toplo? Gdje ovamo? Pa ovo, ovdje nije toplo, ja. Tu su naranđe. Znači, kad priđem ovdje, ajde da kažemo ovaj put. Ja. Znači ovdje neće. Tu je otprilike toplo, ja. Možda sam ga sakrio odmah kod tebe negdje, a? Možda sam negdje u ono gradilište ga ostavio, ja. Ovdje ne može, ovdje ne može. Ne može se tu ući, ja mislim nigdje. Vidi tu mjesta, brate. Ima nekih mjesta, brate. Vidiš. Ali brate, sve bi ove kutije vjerojatno podrobio. Pa ja, ono se ušao s druge strane, kontaš. Pa, aj ga, zna. Vidje ovo zaglavi se auto. O majko, moja mjela. Vidje, stvarno točak se zaglavio. Dobro. Toplo ti ovdje. Toplo, sve vrijeme toplo. Možda je gore iznad benzinske na krovu. Ja ne govora, pa nisi ljudno Spider-Man. Pa znaš da ja volim skakat, brate. Ovamo. Nema, ovo mislio sam da ima neki veći puš. Nema. Nema. Znam, ali skakat, ali džep, aha, evo ga. Možda je tu, a možda i nije. Vidj, ne, ako da to nije. Majmu, ne jedan, nadam sam se da nećeš promjer to unutra. GG, svaka čast. Ej, ali, ne znam, je li ti vrijeme prošlo, možda je vrijeme prošlo, ko će ga znat, a možda i nije. Ajmo, ne prdi. Nisam sad pratio vrijeme. Nema veze, idi ga sakri, Šone. Sakri ga, evo, imaš vremena. Ja sam spreman. Šta, sakrio si ga? Pa nisam da ga sakrio. Aha. Što se skjera? Aj. Sad gledaj, dobro malo. Gledaj. Dobro gledaj, gdje ćeš i kud ćeš. Razumiješ? Da.
Ja ne znam gdje si ti oču, a ne znam ni gdje si oču, ni došao, ni tišta. Znači, ne znam, sam došao, sam pošao. Tako je. Znači, dobro mjesto, iskreno, znači. Evo, brate, sad ću... Nemoj da ga pronađem u roku od sekundu. Pa, brate, mogu ga njeg odvestom da na... Razumiješ? Pa, moguće, sasvim moguće, ne znam šta bi trekao. Čekaj. Mislim da sam možda našao nešto. Jel? Dobro. A ne znam šta bi te rekao. Ne valja. Ne valjava. A imaš još od prilike 15 sekundi da ga sakriješ. 15 sekundi? A ja. Hajde, ako je tako. Uf! Šta je uf? Šuć. A? Evo, sakrivam ga, brat. Sad da ga parkiram i teleportujem. Aha, našao si mjesto, jel? Bravo. Bravo, majstore, odlično. A, bora, iskreno nijem neko mjesto. Svaka čast. Nije neko mjesto, pa dobro. Ne. Vidjet ćemo, ako ga nađem, nije neko mjesto. Ako ga ne nađem, dobro je mjesto. Ajde. Sam ti vozi. Dobro si ti ovo izveo, dobro, hoćete. Ti si specijalac, ovaj, nemljenih razmjera. Hladno ti je ovdje. Jel ovo ne može da se razvali? Može lijeva, desna ne može. Aj, dobro. Da vidimo, hladno, a? Hladnjikavo, može li se? Ni blizu nisi. Vidi ovo. Ne može unutra. Bilo bi dobro, realno, bilo bi dobro. Ja, neočekivano. Znači, ni blizu nisam, jel? Ne. Dobro, nije problem nikakav. Sad ćemo vidjeti kud je, gdje je i šta je. Znači, hladno i dalje je dobro. Hladno, brate. Vidi ovo, šta je ovo? Ledara, ma ništa, ne može tu. Pazi. Vrat se nazad, nije tu. A vidi, jel tebi providno, brate? Ja. Dobro. Ovdje isto hladno, jel? Hladno. A brate, jes ga ostavio, brate. Jo, vidi, aha, ništa. Čekaj. Vrelo! Sad ti je vrelo. Vrelo. Toplo, hoću reći, izvin. Aha. Dobro, ako je tako. Jao, gdje bi mogao biti, ljudi moji, gdje bi mogao biti? A, jel ovamo negdje? Ovo, vidi ovo. Uj, buša, brat. Ovo, brat. Danas ga nisi nijednom ubuš sakrio, brate, mili. Jes ga sad ovog puta sakrio buš? Jesam. Jes? Vidi, ovo je tvoje mjesto, ovo je tvoje mjesto. Realno, bomba mjesto, brate. Nisam ni vidio. Ej, sakrio bi ga unutra, jel? Znači, ovdje je sve vrelo toplo. Opo, sve ti je vrelo to. Vrat, opet si ga nesto mjesto sakrio. Nisam. Joj, buraz moj, vidi drva, iza drva si ti njega ostavi, a? Tudi. Nije, iza drva. Dobro. Sam polako, vrat. Dobro. Jel ovdje možda... Evo ga! Tu je medvede, našao, reci mi svaka čast. Buraz moj, pa našli smo bukvalno svaki put auto. A, buraz, šta da ti kažem? Dobro, vidim. Tesla se lako nađe izgleda. Ljudi, ako želite još skrivača sa automobilima, obavezno... Nije to brzo. Obavezno nam dole preporučite s kojim automobilima, vidi ovo brže to govno. Pa ja kažem, ajmo. Tako da, ovdje ću mi da završim ovaj video, ak ste uživali, lajkenzi, bitenzi, šnitenzi i aj, vidimo se, veliki pozdrav. Ćao.